Kalinić na vratima, Galešić, Barišić, ova Zijem posljednja linija. Lijevo Klein Heišler, desno Bočka i Kaseres, Krovinović sredina, Teklić, Caktaš, dvije polu špice i Beljo kao glavni napadač u momčadi 22-23 sezona, 11. kolo. Sofascore kaže tako, Bočka je u plavome sa 9,1 ocjenom, a ušao u igru, ako se ne varam, u 77. minuti. Znači, od ovih samo ko Krovinović i Galešić nisu zabili gol, svi ostali su zabili.